Ja sam Anto Đapić, vukovarski sam branitelj sa Mitnice, a ovo je moja supruga Blaženka Đapić. Trenutak kada je se počelo događati buđenje, ja ću to tako reći, buđenje našeg naroda. Ajmo reći, to je taka emocija koja se nije dala opisati. Po prvi puta možete reći slobodno: ja sam Hrvat, ja sam ono što jesam. Međutim, sve ono što je se događalo uz to, pripreme, Balvan revolucija i sve ostalo, nama koji smo se osjećali i jesmo prije svega ljudi, a onda i Hrvati, dalo je svijest i obavezu da treba učiniti za ovaj grad, za sebe, za svoju obitelj, sve što možeš. Da bi opstao, da bi ostao. I da bi obranio svoj dom bez obzira na posljedice. Jedna mladost koju smo mi tada imali i jedna sredina u kojoj smo živjeli, gdje smo disali svi jedni za druge, je jednostavno danas kad to gledam nešto što je neponovljivo. I mogu reći samo da sam ponosan na to vrijeme, na taj trenutak gdje smo mi imali priliku pokušati stvoriti nešto. I evo, hvala Bogu, mogu reći, uspjeli smo. E, kakav je to uspjeh? To je sad na mladima da oni procijene. Jer i danas se pitam, je li vrijedilo? Ja mislim da jeste. Ležeći u rovu sa pojedinima, trpeći strah, trpeći sve ono granatiranje, sva ta ratna događanja, vidio bi ponekad i strah na licu, ali onaj vragolasti veseli osmijeh. Ma koga ferma, ne mogu nam ništa. I tu u Vukovaru smo bili na području Mitnice. Ja sam bio na području veterinarske stanice i onaj dio do Dunava sa dečkima. I tu smo bili po kućama. Najprije smo kopali rovove i ušli smo u te rovove. I onda smo shvatili, pošto su nas raketirali iz zraka i ostalo, shvatili smo u slučaju napada, mi se možemo zaštititi direktno sa kopna. Međutim, nismo imali zaštitu, ali nismo imali prostora ni vremena da uredimo bunkere koji su zatvoreni. I onda smo se povukli i doslovno smo vodili obranu grada iz podruma. I tu kako smo počeli, kako su počela borbena djelovanja, tu smo bili po kućama
i po potrebi smo se pomjerali po terenu kako bi bilo gdje borbenih djelovanja. Pa skoro do samog kraja niko nije vjerovao u to, vjerujte mi. Niko nije vjerovao u to da će se dogoditi pad Vukovara. Međutim, kako je rat odmicao, kako smo sve manje imali i naoružanja, i municije, i sve, onda smo postali svjesni. Nije bilo ljudi, nije bilo popune. Dan za danom su nam ljudi ginuli. Tako da, jednostavno, ono ljudi što je bilo na prvoj liniji, pokušavali smo popuniti ljude sa ljudima koji su bili unutar grada. Bez obzira na dobnu starost. Jer bilo je, sjećam se da je bilo maloljetnih pa do ljudi preko 60 i kusur godina koji su učestvovali u aktivnom djelovanju. I pred sam kraj onda je već bilo jasno kad su nam presjekli liniju, to je negdje bilo već početak 11. mjeseca, tu je već bilo ono, već je se polako razmišljalo o tome što, kako. I kad su presjekli Lužac i kad su nas odvojili od Borova sela, Bož Borova sela, Borova naselja, i kad su odvojili ovamo, kad je već došlo da su odvojili, da su ušli u centar grada preko drvene pijace i kad su odvojili mitnicu od centra grada, onda smo shvatili da je gotovo. I negdje zadnje trenutke, negdje 14. na 15. smo dobili odobrenje da smijemo pregovarati tek o predaji. Mada ni tada niko od nas to nije vjerovao. I onda bilo je govora o proboju, o svemu ostalom. Međutim, sve je to toliko bilo konfuzno. Jer govoriti o proboju kada su vam puni podrumi djece, staraca, žena, ranjenika, to je bilo ono iluzorno. Kad sam došao u bolnicu, to je zadnji put bilo 16. na 17. u noć sa našom brata mlađeg ranjenog, teško ranjenog u stomak, dobio 3 metka, ja sam donio odluku i rekao sam starijem bratu, ja ne idem. Ja ne idem, ti ranjen si u ruku, odi, ja ne idem, ja brata ostaviti neću. Mada je brat mlađi bio u komi, ono, 3 metka u stomak, imao je sepsu, već bio korak do gangrene. I da se nije dogodio pad Vukovara, tako je i doktor Njavro rekao, 3 dana je najduže što će živjeti. Jer je, kako je bio ranjen, dobio 3 metka u stomak i isjekli su mu tim mecima tanko i debelo crijevo i on je već lagano bio. Rekli su, nema antibiotika, nema lijekova da bi to spriječili. Igrom slučaja, on je odnesen u Srbiju, tako u komi,
a da nije bio odnesen na Ovčaru. To je igra slučaj. Moj mlađi brat i ne znam, skupa njih 15 je bilo odnešeno u Srbiju, da bi Srbi pokazali kako su humani, kako liječe naše teške ranjenike. I mogu reći, možda je to prst sudbine, Božja volja, da ga je to spasilo i njega su tamo zaista liječili, operirali su ga i mlađi brat je iznešen 92. negdje krajem petog, krajem četvrtog mjeseca, početkom petog. Za razliku od mene, ja sam na padu Vukovara zarobljen sa svim ostalim, volim tako reći, dečkima. I danas, kada razmišljam o tome, miješa se tuga, emocija, mislim, taj trenutak kad vi dolazite, cijelo vrijeme se borite, imate vjeru, imate nadu i sad taj trenutak kad vi dolazite trebate odložiti oružje. A svjesni ste da to činite da bi spasili ljude. Vjerujte mi, kao da sam odložio svoje srce, kao da sam odložio svoju nadu. Ne oružje. Neću pričati koliki sam ratnik bio bi da sam bio nešto. Ali taj trenutak kad sam to oružje odlagao, ja sam jednostavno jednim dijelom sebe nestao. Jer taj trenutak imao sam osjećaj kao da odustajem od borbe. Najteže mi je bilo gledati to batinanje stalno, to maltretiranje u logoru, psihičko, fizičko, ležati do ljudi, gledati kako sam proživljavaš te iste trenutke i gledati, što mi je najteže bilo, gledati stare ljude koje su tukli, za razliku od nas koji sam imao 26-7 godina, 7 godina kad sam došao u logor, 27 godina. Kad bi vidio da tuku 65-godišnjaka, 70-godišnjaka, šta bi očekivao za sebe? Tukli su ranjenike. Devet mjeseci. Bio sam 7,5 mjeseci u Mitrovici. Već nakon 2-3 mjeseca boravka u Mitrovici počelo je pripreme za suđenje i ja toga nisam bio svjestan dok mi nisu negdje u drugom mjesecu potulili papir o istražnom postupku gdje su mene već pripremali za suđenje. Pet mjeseci je trajala ta priprema, to drilanje, batinanje, izvlačenje priznanja. Sjećam se jednog trenutka gdje me je čovjek dovodio, nije mi bilo jasno zašto to radi. 15 dana su me mlatili i tražili da kažem da sam ustaša. Ja kažem, pa ne znam što je to. Kako ne znaš? Rekao, pa kako ću znati? Rekao, ja sam rođen 64. Rat je završio 45. Drugi svjetski rat. A rekao, ja se ustaša ne sjećam i ne znam što je to. U mojoj obitelji znam da se nikad o tome nije govorilo i uvijek je se to stavljalo nekako po tepih, nikad se to nije spominjalo, nemojmo to dirati. Jer zbog toga se može nastradati. To je uvijek bila izreka i nekako smo se toga, uvijek nas je zanimalo što je iza toga, što. Međutim, kasnije kad sam došao, kad me čovjek pitao jesi ustaša, ja kažem ne. Ja sam rimokatolik, Hrvat rimokatolik. Ako je to ustaša, onda jesam. I vjerujte mi, 15 dana me je čovjek tukao da bi rekao da sam ustaša. I na kraju ja kažem, Mareko, nije problem reći da sam ustaša. Ali problem je da priznam to sebi. Ali ako kad priznam sebi,
onda ću priznati vama. A ako sebi priznam kao takav, ću se deklarirati cijeli život. Ne zato što to želim biti, nego zato što ćete vi to od mene napraviti. Jesi, rekao, jesam. Jer me je doslovno da bi mi pokazao ko je ustaša, uvatio za vrat, odvuku pred ogledalo i rekao, majku ti ustašku, evo ti gledaj, Anto Đapić, rođen u Livnu, ti si ustaša da ne možeš biti veći. Ja sam tada bio šaka jada u njegovim rukama. Jesi ustaša, jesam. Sedi bre, kaže, sad ćemo popit kavu, rakiju, piješ, ne pijem, piješ, kaže, pušiš, ne pušim, puši. I to je završilo. On mene pita, jesu tvoji svi dobro? Ja kažem, jesu. Kaže, nakon tog razgovora, nekih pola sata ovako, kaže, možeš ići. Ja kažem, i to je to, kaže on, to je to. Pa ja kažem, zašto mi niste rekli da ćete me tući dok ne kažem da sam ustaša? Kaže on, pa šta ću ti ja kad si budala? Mislim. Dan prije nego ćemo ići, jedan od zatvorskih čuvara nam je rekao, koji je bio, ajmo reći onako, neću reći naklonjen nama, nego bio je onako ljudski nastrojen. Nije bio, ajmo reći, kao drugi. I on nam je rekao, dečki, kaže, Panić je potpisao razmjenu, svi za sve, idete kući. I mi nismo vjerovali, on nam je donio novine, sjećam se tada, Večernje novosti, ja mislim su bile, donio Isičak iz novina i pokazao nam je novine, mada to nije smio, da su znali drugi, ne bi dobro završio on. I tad smo mi vjerovali da idemo kući i taj trenutak, sjećam se, čekali smo, nismo mogli ni zaspati, negdje oko 1-2 u noći su nas probudili, tražili da se skinemo u gaćice i onda su nas odveli u prostoriju gdje su nam vratili naše osobne stvari, onda smo znali da idemo kući. Sjećam se tog trenutka kad mi je vraćao moje stvari, jer kad sam došao u logor, zadnje što sam skinuo sa sebe bila je moja krunica koja me je pratila cijeli taj moj put, cijelo vrijeme rata, jer svi mi koji smo bili ovdje na položaju smo imali svoju krunicu oko vrata. I sjećam se trenutka kad su mi vraćali moje osobne stvari. Prva stvar koju sam stavio na stol je bila moja krunica. Ne možete zamisliti koji je to trenutak, koja je to emocija kad sam ja tu krunicu vidio. Ja zaista nisam nikad vjerovao da ću ikad više vidjeti da li nešto od mojih stvari. Jer se sjećam trenutka dolaska u Mitrovicu. Jer moja sestrična jedna koja se zaređivala u Šarengradu, u Karmel, u trenutku kad smo mi došli, kad je se zaređivala, poklonila mi je moći Svetog Ante. I čovjek me je doslovno na tom, kad smo ušli u Mitrovicu, pitao što je ovo. Ja kažem, to su moći. A šta su ti moći? Ako si vjernik, nećeš me pitat. A kakve su ti to moći? Pa rekao, moći Svetog Ante. I on uhvati tu malu kao knjižicu i uzme, spusti je dolje i kaže, baci dolje na pod i kaže, gledaj, kaže, šta je moć. I uzme i zgazi ovako to. Kaže, ovo je moć. Ja kažem, jeste, to je moć. Ali reko, ti to sada ne bi mogao napraviti da ti nije dano. Ali reko, možeš i mene zgaziti isto tako, niko ti to ne može zabraniti. Jer sam ti ja sad u rukama i dano ti je. Ali reko, vjeruj mi, možeš me zgaziti 100 puta, ali ono što je u meni nećeš nikada zgaziti.
Tako se toga sjetim i trenutka kad sam dobio tu krunicu, prva stvar koju sam obukao na sebe je ta krunica, obukao sam svoju vjeru ponovo. Mada sam imao cijelo vrijeme sa sobom. Osjećam se trenutka iz Beograda, mi smo se priključili koloni vozila koja je išla 800-tinjak, 850, 60, ne znam točno koliko je bilo ljudi. Mi smo bili u Beogradu, nas ne znam koliko je bilo, jedan autobus, 50-tak, možda više, ne znam točno. Mi smo se priključili koloni vozila koja je išla iz Mitrovice, mi koji smo bili u Beogradu na suđenju. I sjećam se da smo mi bili zadnji u tom. U toj koloni. I vozili su nas i došli smo tu negdje oko 3-4 sata smo došli negdje Belo Brdo, Sarva, Štali. Ovo je ne znam s kojim redom. I sjećam se u trenutku kad smo došli, onda su nas došli su proforci, bili su Rusi, Ukrajinci, oni su nas cijelo vrijeme ti zatvorski čuvari, vojnici koji su bili s nama, oni su nas šamarali, tukli, onda su na kraju ti isti u proforciji ušli i oni su nas tukli isto. I sjećam se trenutka kad je neki mladić da li u Sarvašu ili u Belom Brdu je razvukao zolju i to je bila frka jer su bili vojnici i htio je pucat na autobus. I onda su to nekako blokirali i nas su uvukli u ono polje gdje je bilo minsko polje prije razmjene. Nisu nas više držali u naselju. Jer bilo im je lakše da nas kontroliraju. Bili smo na asfaltu, ali smo bili u toj zoni gdje je još to je kao minsko polje. Nas su držali tamo pred tim šiljcima, kako se to zove, za tenkove. I u trenutku razmjene bio je problem jer su bili zatočeni neki pripadnici paravojnih snaga u kukuruzištu u Osijeku i bio je dogovorena razmjena. U jednom trenutku nama su rekli, kaže, vraćate se nazad, jer kaže, problem je 20 osoba koje su zarobili kod Osijeka, sjećate se tog trenutka, i kaže, nema, gotovo je, vraćate se. Mi smo sad razgovarali o autobusu, sjećam se dečke koji su bili s nama u autobusu i govore, slušajte, kaže, dečke, pa eno, naši su 100-200 metara tamo od nas. Pa kaže, ko će to trpiti još da se vratimo? I znam da smo se mi dogovorili u autobusu koji smo bili u tom, rekli smo jednostavno, mi se ne vraćamo. Ako dođe do toga, mi iskačemo iz autobusa i bježanija, nećemo se vraćati nazad u logor, u zatočeništvo. Jer nekako cijelo moje razmišljanje, kad sam došao u Beograd, ja sam razmišljao da nikad neću izići van više. Ja sam jednostavno s tim pomirio bio. I taj trenutak kad su rekli da idem doma, mislim, ono, bilo mi je šok, ono, baš zaista, ono, nevjerica. I onda dolazak, kad je razmjena stvarno okončana i ti ljudi su, koji su bili sporni, pušteni, i mi smo došli u Osijek, sjećam se dolaska i ovih prijatelja s koji smo bili u postrojbi, neopisivo. Dolaska u Osijek na trg, mislim.
11. pad, zarobljeni, mi smo to čuli preko TV-a, smo čuli, zarobljeni su, drugo ništa nisam znala uopće. I u biti ništa nisam znala za supruga, gdje je, što je, kako je. Do drugog mjeseca 92. kada sam pismenim putem dobila poruku preko Crvenog križa, gdje se onda Međunarodnog Crvenog križa, gdje se on javio tom porukom. I ja se sjećam u tom trenutku ono, emocija, isto tako tuga, bol, sreća, sve se miješalo. I ja sam uzela to pismo, plakala ono, ko malo dijete. I gledala sam u pismu, to se sjećam, gledala sam, aha, dobro, pisao je, ima ruku. Gledala sam kako je rečenice napisao, kako je rečenice slagao. Na taj način sam shvatila dobro, znači i psihičko njegovo stanje je za sada dobro. Tu je. Što će biti dalje, vidjet ćemo dan po dan. Evo, tako 3 mjeseca ta su stvarno bila teška. Čula sam zarobljenje, ranjenje, ovo je, ono je, košmar. Cijeli košmar je u glavi bio stvarno. I evo nekako uz Boga dragoga i sve preživjeli smo. 15.8.92. mi smo se vidjeli na razmjeni u Zagrebu. I tu je, kad sam ga vidjela, bio je jak. Kad sam ga tada vidjela, on je bio kosti koža, njemu su hlače visile, ono na kukovima su se držale. Bijel kao zid, a ovako je tamnoput inače. Ali živ, tu je. Došao je. Moj komentar bio, kad smo se sreli prvi put, kaže žena, jel vidiš nešto? Ja kažem, šta? Kaže, evo, prvi put u životu sam tamnija od tebe. Da, mislim, ono jednostavno, humor u tom. Sreća i neizmjerna radost što smo opet skupa. Evo ga, to je ukratko. Da, dobio sam od, ajmo reći, ministra hrvatskih branitelja, dobio sam obavijest konačno da se protiv mene vodi dalje postupak u Srbiji. Ja sam znao kad smo odlazili iz logora, dali su mi papire i rekli da je podignuta optužnica i pokrenuta tjeralica za nama, svima koji smo bili u Beogradu. Znao sam da je tjeralica pokrenuta i znao sam... Jer su mi rekli tada na odlasku da sada ideš i sada te puštamo. Ali ako te ponovo uhvatimo, nećeš nigdje ići više. Nikad više nećeš otići iz zatvora. I tada sam donio odluku, nikada, apsolutno više, moja noga kročiti neće u Srbiji. Vidite ovako, ja se ne stidim onoga što sam radio. Ne mislim da je sve što sam radio ispravno i dobro. Međutim, reći ću vam ovako, navečer kad legnem, ja zaspim u miru. Nikakvi duhovi prošlosti me ne smetaju. Ono što me smeta danas jeste odnos prema našim poginulima i prema našim braniteljima koji zaista trebaju pomoć. Imali smo slučaj prijatelja kojeg zovu Lala iz Iloka, koji je bio pripadnik prve gardijske brigade, koji je doslovno umrao. I mnogi naši branitelji umiru i ubijaju se zbog toga što gube vjeru, što gube nadu. Što se danas pitaju za koga ili za čega su se borili.
Vjerujte mi, danas je to sve češći slučaj. Sve češći je slučaj da i ja, koji sam prošao logor, koji sam suđen, ni dan danas nema nikoga od vlasti koji će meni reći, e, da, to je to, da, to se može učiniti za tebe ili za bilo koga od nas. Jer niko nikada u ovih godina koliko ima da sam izišao iz logora, niko me nikada nije upitao što ti misliš, što bi ti mislio o tome što ti se dogodilo, pa eto sad to što ti se događa i sada. Ja jednostavno onda smo išli svojom voljom kao dragovoljci i danas isto tako razmišljam o tome. Pa ja volim ovu državu. Ja volim ovaj grad. Ovdje sam se vratio i ja i moja supruga. I kad smo se trebali vratiti, razgovarali smo, što misliš o tome? Ja sam rekao, ja ne mogu bez Vukovara živjeti. Meni je Vukovar sve. Vjerovali to ili ne, ali ja jednostavno, kako god okrenete, ja sebe ovdje vidim. Koliko god bio ovaj težak život i sve ostalo, okolnosti u kojima jesmo, ne mogu reći da je meni teško živjeti ovdje. Kao branitelj, zbrinut sam, imam mirovinu, imam primanja, ali ono što se događa okolo ljudima koji ovdje žive, vjerujte mi da me boli na isti način. Ja se za to nisam borio. Ja se nisam borio za to da ja živim, a da oko mene ljudi su gladni i kruha i posla. Ja sam se borio za to da ovdje ljudi žive, a ne životinjare. Preživljavaju od mi koji smo blagoslovljeni ovakvom zemljom, ovakvom državom. Mi koji živimo u Slavoniji, mi razmišljamo o tome je li neko gladan kruha, je li neko ima za jest, je li neko ima za život. Pa to je tragedija. I kad se sjetim dana svojih provedenih u rovu, uvijek to volim sjetiti se dana ponosa i slave. Onako, ajmo malo reći ironično. Ali zaista, zaista, ja sam ponosan na ljude s kojima sam bio. Ja sam ponosan na vrijeme u kojem sam bio. Jer smatram sam blagoslovljen tim trenutkom gdje sam ja mogao biti sa predivnim ljudima, hrabrim ljudima, sa ljudima koji nisu žalili svoj život i dali su svoj život za ovu domovinu. Ja danas ovdje živim i ja ovdje želim živjeti radi njih, radi sebe. Prijatelji, često mislim na vas. Nije ovo vrijeme dobro za nas. Nisu cure što su bile, sve su se u gradu skrile. Ej, prijatelji, kako ste mi danas? Sjetite se na ponosne dane, kada jedan uz drugoga stane. Sve smo mogli, sve smo smjeli i bili smo što smo htjeli. E, prijatelji, kako ste mi danas? Pitam se, počesto ne ja, nego svi mi branitelji, često puta sjednemo skupa i sjetim se one pjesme Prijatelji moji, često mislim na vas, od Marka Perkovića Thompsona. I sjetim se svakog trenutka i onda često razmišljam, kao i naši ljudi, pa je li ovo ono za što smo se borili? Pa je li ovo ono? Pa na kraju krajeva, onda opet sebi kažem, pa da, nije to ono za što smo se borili. Ali onda razmišljam na drugi način, opet ovako. Ajde, borili smo se 90. 91. kad nije bilo nikakve nade. Zaista nikakve nade. Bili smo, vjerujte mi, goloruki u odnosu na ono što je išlo na nas. Imali smo nešto oružja, ali gledajući na onu silu koja je išla na nas i oružje koje je išlo na nas, mi smo bili goloruki. I danas, gledajući svijet, Europu i sve, nas ne bi bilo da se pita njih. Ali ja bih volio da se i danas pita nas. Da i danas imamo volje, ja ću sebi reći ovako, onda smo se borili. Ajmo dok god dišemo boriti se. Za domovinu. Za domovinu.
za svoju obitelj, za svoju vjeru. Tako. Jer, reći ću vam, Vukovar, to nismo mi koji živimo ovdje. Za ovaj Vukovar su se borili svi. Svi iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine. Jako puno mojih prijatelja bilo je iz raznih krajeva Hrvatske i iz raznih krajeva svijeta. Pa primjer je i taj mali Francuz Michel, Jean-Michel Nicolier koji je poginuo ovdje. Sjećam se prijatelja koji su došli iz Njemačke, iz Australije, koji su se borili ovdje za Hrvatsku. Što reći o njima? A što bi onda trebali mi reći koji smo ostali ovdje, pa reći izgubio sam vjeru, izgubio sam nadu? Ne. Imam vjeru u Boga, a nadu će mi dati Boga. Ja koliko imam snage, ja ću se boriti dalje onako kako budem znao i kako budem umio. Došao sam ovamo, ne da bi otišao, nego da bih ostao. Ali vjerujte mi, sve teže je ostati. Vukovar, to smo mi svi.